Napravite ovo i privucite novac. 8 feng shui savjeta koji pale. Naš mozak samostalno ne može pojmiti ono što je zapravo novac. Razlog. Prema psihologiji novac je sekundarni pojačivač. Ovo znači da novac, razmatrajući ga samog, ne može ništa učiniti kako bi zadovoljio vaše osnovne potrebe, hrana, san, sklonište itd. Naprimjer, ne možete pojesti novac ako ste gladni. Nije samo novac ono što razumijemo i želimo, nego ono što nam novac donosi, od stabilnosti do luksuza. Mi ga dakle zapravo shvatamo kao osjetilni doživljaj. Mnogi od nas nose na izgled opravdane osjećaje u vezi novca. Neki smatraju da novac stvara korupciju kao korijen svakog zla, drugi definiraju svoj osjećaj vrijednosti temeljen na novcu, neki smatraju da je to jedina stvar koja može osigurati sreću. New York Times je objavio studiju o novcu i sreći. Ispostavilo se da nakon zarade od 75.000 godišnje, utjecaj novca na ličnu sreću počinje nestajati. Ako se borite s financijama prema Feng Shui-u, vi možete promjenom nekih stvari u svom domu prizvati veće obilje. Osam jednostavnih stvari za privlačenje novca. Pod 1. Riješite se nereda. Gužvanje komada papira s vašim negativnim idejama o novcu je dobar simbolički početak. Ali sada trebate započeti vidjeti gdje se stvarni nered formira u vašoj kući, to jest višak papira, smeće itd. Posebnu pažnju obratite na najdaljni lijevi kut svake sobe kao orijentirani od ulaznih vrata. Pod 2. Detoksirajte svoj dom. Za one koji nisu prešli semijskih proizvoda za čišćenje kuće na prirodne, ovaj prijelaz će dodati još dinamične energije u vaš dom. Postoje stotine učinkovitih recepata za otopine za čišćenje koristeći limun, sodu, bikarbonu, ocat i slično za čišćenje vaše kuće. Po 3. Očistite prozore. Često zaboravljamo ovo učiniti, ali čisti prozori su simboli kao svježe oči za približavanje životu na nove načine jasnim umom. Po 4. Uzgajanje biljaka. Ne samo da će biljke pomoći u detoksikaciji vašeg zraka, te smanjiti elektromagnetsku energiju u kući, već su zdrave biljke ultimativni simbol prirode i obilja. Da, možete uzgajati drvo novca ili japansko drvce ako želite biti još više simbolični u stvaranju obilja, ali bilo koja lisnata bujna biljka je dobra. Pet. Koristite svoju kuhinju. Kuhinje su drevni simboli uspjeha. Ako se možete dobro hraniti, već ste poprilično u izobilju. Od 2010. do 2012. godine jedno od 8 ljudi je bilo hronično pothranjeno. Dakle, shvatate kako ste sretni kada se možete hraniti dobro i koristiti kuhinju često i s velikom zahvalnošću. Pod 6. Darujte više. Izreka dobijate što ste dali je vrlo istinita. U Feng Shui-u suosjećanje je u direktnom odnosu s blagostanjem, u životu protok je isti. Nađite načina kako davati više svojim susjedima i zajednici. Mali doprinose vašeg dragocjenog vremena se računa. Pod 7. Uz to, radosno primajte goste. Pobrinite se da imate prostora za dolazak gostiju, čak i na čaj. Dodajte malo crvenog, možda crveni jastuk, neko crveno cvijeće u ovaj prostor za druženje kako bi privukli više pozitivnih ljudi i više energije u svoj dom. Pod 8. Igrajte se više. Stres uzrokuje zastoj, a igra potiče protok.
Postavite šahovsku ploču, neke igre na ploči ili prostor za crtanje, slikanje, pletenje ili da radite bilo šta kreativno. Kreativnost će otključati puno jednostavnih rješenja za probleme koje briga neće riješiti. Zgrabite s popisa ono što vam se sviđa i jednostavno počnite. Kako jačate svoj prostor, poboljšavate raspoloženje, obogaćujete svoju energiju, vaš život će postati uspješniji u svakom pogledu. Atma.hr, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!